Senegal, Izrael, Hrvatska. Možda se čini da nemaju ništa zajedničko, ali imaju ljubav prema glazbi. Upoznali smo se na različite načine. Ja sam upoznala Komija koji je idejni začetnik benda u Splitu prije 2 godine. Onda sam se dosadila tu prošle godine pa smo tako počeli svirati. U međuvremenu je on sa Abdulajem koji su znači skupa došli iz Senegala i drže radionice afričkog plesa i bubljanja u Zagrebu, su imali ideju napraviti jedan bend koji će svirati njihovu autohtonu muziku iz Senegala tu u Zagrebu. Tradicionalnu afričku glazbu stvaraju već godinu dana, koliko postoje. Posebni instrument je razlog su zbog kojeg njihova glazba zanjiše mnoge. Pa dobro, kahon, na primjer, on je tradicijsko glazbalo. Samo nisam baš točno sigurna da li je stigao iz Afrike, evo nemojte mi uzeti za riječ, ali balafon je. Sigurno, znači on je sličan vibrafonu, marimbi, psilofonu, našim europskim udaraljkama, samo razlika što ima ove tikve ispod koje mu daju tu posebnu boju. Evo, sviram balafon. To je afrički instrument iz kojeg su nastali poslije kasnije europski. Rađen je iz posebnog vrlo tvrdog drveta i običnih tikvi koje se zovu kalabaš, a to je iz njemačkog isto kalabaza. Ove tikve koje su upotrebljavane i u našim krajevima za vodu nosi. Odrezane tikve, one su rezonantne kutije. Tako da balafon ima jedan poseban, vrlo, vrlo okrugli, nježni zvuk koji igračkica. Osim neobičnih afričkih instrumenata, još nešto ovaj bend čini posebnim. Jezik na kojem pjevamo je u stvari jezik tog Komijevog plemena iz Senegala. Wolf se piše, ne znam točno kako se čita. To je jedan dijalekt, to je jedan malo selo u Senegalu koji imaju taj svoj jezik. Različite kulture i jezici nisu nikakva barijera. Oni su našli zajednički jezik. Between musicians, to je jezik kojim se sporazumijevaju glazbenici, no služimo se i engleskim. Glavno da se međusobno razumijemo. Za nas je glazba univerzalno sredstvo komunikacije. Ovi taktovi rijetko koga ostavljaju ravnodušnim. No da bi nastala glazba, nisu dovoljni samo glazbenici i instrumenti. We have that groove, and then I would say it's from the soul. Taj ritam dolazi iz srca, iz dubine duše. Afrički je melos vrlo, kako bih to rekao, dopadljiv i pitak. Takvu glazbu možete slušati, a da se i ne krećete. Ne morate se tresti u ritmu, možete samo raditi ovo glavom. Oni su geografski daleke zemlje u Zagrebu uspjeli spojiti u jednu točku. Zbog različitih narodnosti sudjelovat će na humanitarnom koncertu na kojem će prikupljati pomoć za izbjeglice. Pozvali su nas, pošto nam je sastav benda takav kakav je, pa im je zanimljivo da, pošto su u bendu ljudi koji su isto došli trbuhom za kruhom iz drugih zemalja. I na kraju još samo ovo. Njihovu priču i glazbu najbolje može opisati izreka, riječi su katkad suvišne.